Pozdrav svima! Ovim putem pozivam vas na niz radionica koje ću održati ove jeseni, prije svega u Zagrebu, primjerice u knjižnicama, na različitim lokacijama i u nekim drugim organizacijama. Nekad radionica biti će u Rijeci, primjerice u Gradskoj knjižnici Rijeka. Za sve radionice napravit ću događaj i najavu na svojim društvenim mrežama, pa ćete moći ondje popratiti ili proslijediti ako mislite da bi nekoga zanimalo. Sve radionice bavit će se uvodom u mindfulness, pomnost, punu svjesnost ili koji prijevod već upotrijebimo za ovaj termin, gdje ćemo govoriti o tome što je pomnost, odakle dolazi i kako je danas uklopljena u suvremene znanstvene spoznaje i život, kako uopće početi prakticirati, upoznat ćemo se s nekim osnovama meditacije, kao i sa osnovama unošenja pomnosti u svakodnevni život. Također ćemo reći nešto o dobrobitima koji proizlaze iz ove prakse. I na kraju ćemo također imati pitanja, odgovore i razmjenu iskustava. Također, svakako osim teorijskog dijela bit će nekoliko vođenih vježbi. Dakle, jedna kombinacija, ali prije svega prilično praktičan dojam onoga o čemu govorimo, jer iako je važno reći nešto da bismo znali što radimo i na koji način pristupamo našem iskustvu, zapravo jedina konkretna promjena proizlazi iz toga da to zapravo i radimo, a ne da o tome samo govorimo. Sve radionice uglavnom su poslijepodnevnim terminima i ako imate bilo kakvih pitanja ili vas nešto zanima, slobodno mi se javite. Molim vas slobodno i podijelite ovo ako mislite da će nekoga zanimati i bit će mi vrlo drago ako se s bilo kime na bilo kojoj od ovih lokacija i prilika uskoro vidim. Do idućeg puta.